kad postanete roditelji, vaš pogled na hranu znatno se promijeni. Svojem djetetu želite davati samo zdrave i kvalitetne namirnice, a takvu priču ima i Martina iz Zagreba koja danas stoji iza proizvoda Nutrikulti. Djeca su u biti najveći okidač, pogotovo sin kad je bio manji. Nekako smo htjeli za njega nekakve zdravije komponente, zdravije varijante grickalica koje mogu biti super među obrok, obrok, večera, super grickalica koju možeš ponijeti na izlet, na igralište. Danas majka dvoje djece za dobrobit svojih najmilijih počela je eksperimentirati. Suprug i ja smo u kućnoj radinosti izrađivali razne zdravije varijante keksića, štapića za sebe i za svoju obitelj, za dijete. I onda smo na nekakvoj prekretnici otkaza došli na ideju da bismo mogli te proizvode plasirati i na tržište. Martina, inače nutricionistica po struci, vrijedno je kombinirala recepture i namirnice. Želja joj je bila napraviti zdravije grickalice koje neće biti nutritivno siromašne. U tome je i uspjela, a sada je svoj poduzetnički san odlučila podignuti na novu razinu, prijavivši se u jedinstveni projekt Nove TV i Špara Hrvatska. U Starte Hrvatska se predstavljamo sa snack proizvodom od sjemenki, 1000 sjemenki, zobenim kolačem, zobenom bombicom sa brusnicama i bademom i dvije vrste grisina. Oba dvije vrste su od pirovog brašna, jedni su sa origanom, maslinovim uljem, bučenim sjemenkama, a drugi su sa kurkumom i kikirikijem. Svoju filozofiju o zdravijim grickalicama želi prenijeti na veći broj ljudi, a ovaj je projekt za nju dugo bio želja. Gledala sam protekle sezone i bilo mi je zanimljivo i inspirativno gledat kandidate kako su prošli sav taj put i koliko su stvorili super partnerski odnos u cijelom projektu sa Šparom i sa cijelom ekipom Starte Hrvatska i prijavila sam se na audiciju jer sam htjela biti dio ove priče. A svoju priču Martina će ispričati ručno rađenim proizvodima u kojima mogu uživati baš svi. Naši proizvodi su odlični za cijelu obitelj, za djecu, tako i za odrasle, za mlade ljude koji vode brigu o svom zdravlju, koji žele kvalitetan, nutritivno bogat proizvod. Svoje proizvode vidi kao idealan snack na poslu ili u prirodi. Ova majka poduzetnica uspješno balansira između privatnog i poslovnog, a najveći kritičari su joj njezina djeca. Ponekad su sa mnom i ovdje na poslu, pa ih malo uposlimo da ovoga im nije dosadno, ali ima dana kad se radi i popodne i na večer i kad je naporno, ali nekako kad znaš za šta radiš, sve se da. Kako su njezina upornost i trud doveli do uspjeha, ne propustite pogledati u emisiji Starte Hrvatska ove nedjelje na Novoj TV.